hvala lijepa što ste došli, drago mi je da smo se okupili evo na početku jeseni na presicama koje sam prije uobičajeno i održavao. Dakle, vezano za komunikaciju, to je tema danas, komuniciranje s građanima. Općenito komunikacija je interakcija između ljudi, razmjena informacija, ali i još nešto drugo, slušanje, osluškivanje, uzvraćanje tih informacija. Dakle, razvoj međuljudskih odnosa se temelji na komunikaciji i također razvija se povjerenje između građana, u ovom slučaju gradske uprave i gradonačelnika. Ono što bih ja svakako sigurno bolje činio, a to je otvoreno komuniciranje. To je nešto što je izostalo novome gradonačelniku, sada već poslije 3 godine može se jasno vidjeti da je to nešto što je veliki nedostatak. Otvorenost u komunikaciji. Ono što možemo vidjeti ovdje je sandučić gdje građani, a i starije dobi i ostali, povremeno su znali ostavljati, dakle, pisma u ovome sandučiću, i tada je gradska uprava redovno praznila ovaj sandučić i onda su uzvraćali građanima na te upite. Jer ne koriste se svi još uvijek mailom, a možemo vidjeti iz komunikacije gradske uprave prema građanima da su maknuli brojeve telefona. Dakle, kad dobijete odgovor, više ne dobijete broj telefona službenika koji vam se javio, već im se možete samo javiti opet pisanim putem. I to usporava komunikaciju i zapravo otežava komunikaciju. Ono što je bitno zapravo za svaku gradsku upravu je otvorenost, transparentnost i dostupnost. Dostupnost je nešto što nedostaje ovoj gradskoj upravi. Do Milana Bandića se prije moglo doći, ili ste čekali na stepenicama, ili ste s njim prije 10 godina mogli trčati u Kušlanove i krugove na sportskom igralištu i porazgovarati ako ste mogli doći do daha. Morali ste biti u dobroj formi. Ali do ovog gradonačelnika nemoguće je doći. Ja nisam sreo građanina kojeg je on primio, kojeg je on poslušao. Ono što je problem, znači kada stvori problem u gradskoj upravi, građani moraju imati mogućnost kome se obratiti. Nekad su neki od vaših medija znali imati kontakt emisije, pa su putem vas uspijevali doći do određenih informacija, do odgovora na neodgovorena pitanja i slično, a danas je to sve otežano. Iako živimo u dobu kada je zapravo komunikacija dostupna na sve moguće načine. I ovdje što možemo vidjeti je ovaj jedan od sandučića koje je postavila nekada davno, dakle, gradska uprava, i tu vidimo da tu unutra nema pisanja. Možemo vidjeti, dakle, da je sadržaj nešto kao kanta za smeće. Je li to poruka koja zapravo želi gradonačelnik uputiti građanima? To bih ja volio saznati. I jučer su mi građani ukazali zapravo na ovu situaciju i rekli su umjesto da ljudi šalju pisma, oni zapravo ovdje ubacuju papire od bureka, masne papire, ne šalju, dakle, nešto što bi vjerojatno gradonačelnik želio saznati. I sad imamo, znači, priliku vidjeti ono razne smeće. Iako koš postoji u blizini, dakle, na nekoliko mjesta i gradski i koševi koji su od trgovina, ali evo, tako valjda građani vide da gradonačelnik komunicira s njima. Ta komunikacija je katastrofalna. Otvorenost ne postoji. Dakle, ovdje unutra se nalazi uopće samo smeće. I sam ovaj sandučić je potpuno zapušten, ružno izgleda, prepun je prašine, a evo kako građani zapravo na kraju mogu vidjeti kada pročitaju kome se javljaju, a to je, vjerujem,